održan je u subotu u Vodnjanu Dan ulja i vina. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji nastaloj spajanjem najstarijih smotri maslinovih ulja i vina u Istri. Ove godine uz samo otvaranje slavio se i rođendan. Slavi se rođendan i zbilja mi je drago da sam zato i ovdje na ovom 25. odnosno 26. rođendanu. I kada pogledamo malo unatrag, dakle kako je to sve skupa počelo, sa kakvim uljima, sa kakvim vinima onda ili danas, vidimo enorman napredak. Mislim da zbog toga se trebamo pokloniti, ja bih rekao, svim proizvođačima, svima koji su prihvatili ovu strategiju usavršavanja, edukacije, razvoja proizvoda, tu naravno mislim na ulje i na vino, koji su postali jedan svjetski prepoznatljivi brend i naravno nećemo tu ostati, naravno da i dalje radimo, koristimo nove tehnologije, nove trendove i iz tog razloga naravno da i trebamo nove iskorake, prije svega prema ekopoljoprivredi, prema svemu, dakle, onome što današnje zahtjevno svjetsko tržište i traži. Koliko je edukacija važna, pokazali su grad u Vodnjanu time što su organizirali prvi u Hrvatskoj tečaj za someljera maslinovog ulja. Ja sam i sam bio jedan od polaznika tečaja jer me to zaista puno interesiralo. Mislim da smo svi imali priliku puno toga naučiti, iako već toga dosta znamo o ulju, ali dosta toga smo naučili i uvjeren sam da će tih tečajeva biti još puno. Interesa postoji, nismo sve mogli ni upisati ove godine, ali evo, mislim da će već na jesen se organizirati i drugi tečaj. Sad ono što slijedi je da ovdje u Južnoj Istri organiziramo jedan panel, znači pušača maslinovog ulja, koji će znati ocjenjivati ulja bez da angažiramo vanjske suradnike, koji će znati da će ocjenjivati ulje ne samo na ovakvim smotrama na Vodnjanštini, nego i šire. Koliko je ova smotra u Vodnjanu posebna, rekao nam je proizvođač Livio Belći. Ipak smo posebni po tome što imamo komisiju koja ide po uzorke po kantinama. Znači, ne može svako poslati ulje koje on misli poslati, nego sama komisija toči iz bačvi ulje i uzima uzorke. Tako da se ne može ništa događati nestrano. Predsjednica udruge Agroturist Vodnjan Dinjano, Ester Džejsa Đurić, rekla nam je kako se postižu rezultati poput onih koje maslinovo ulje Vodnjanštine postiže na svjetskoj razini. Postižu se takvi rezultati edukacijama, sa puno truda, ali stvarno i sa znanjem i sa strukom, i treba uvijek slušati i treba paziti i treba pitati i mora se ipak nekako sve posložiti. Znači, naši, pogotovo ovi mlađi maslinari, ja ih moram stvarno pohvaliti jer nas ima u sve većem broju. Ja vidim po našoj udrugi Agroturist koji se zalažu i zainteresirani su, sve pitaju i jako su znatiželjni. Od direktorice turističke zajednice grada Vodnjana, Morene Smoljan-Makragić, doznali smo što nas očekuje u organizaciji zajednica. Mi krećemo sad nakon ove smotre, smo već nekako u mjesecu kažuna, tako mi to volimo zvati, jer stvarno svaki, znači, peti mjesec obilježavamo našu akciju Moj kažun na Mija Kazita, ona će trajati tokom cijelog mjeseca, a bit će tu, znači, i biciklijada 18.5. imamo jedno pješačenje koje je u sklopu manifestacije Zdrav život na San Siguran 12.5. i onda, znači, naravno krećemo sa onim ljetnim dijelom kada, evo, manifestacije će biti i česte.